Na posljednji počinak ispraćen je doživotni gradonačelnik, najdugovječniji u povijesti Zagreba, Milan Bandić. Vjerski obred predvodio je svećenik monsignor Zlatko Koren. Posljednji pozdrav Bandiću uputili su suradnik Ljubo Jurčić i zamjenica gradonačelnika Zagreba Jelena Pavičić-Vukičević, koja je preuzela gradonačelničku dužnost. U njegovu društvu, bez obzira koliko bila teška situacija, nikad nije dopustio negativnu atmosferu prema bilo kom čovjeku, a svima je želio pomoći. Milan je bio dobar čovjek, veliki čovjek. Čovjek s velikom dušom i velikim srcem. Volio je podjednako i Hercegovinu, rodnu grudu. Kad god je mogao ili trebao, nikad mu nije bilo teško otići, pa makar se u istom danu vratio. Uvijek je tražio način da pomogne Hercegovini i ljudima koji tamo žive. Obraćamo se danas od velikog čovjeka, istinskog domoljuba i političkog vizionara, jednog od najvećih zagrebačkih gradonačelnika koji je vlastiti život posvetio služenju, ponajviše malom čovjeku, njegovim potrebama i problemima. Obraćamo se od iskrenog humanista i borca za politiku lišenu licemjerstva i teških ideologija, politiku jednakih prava i mogućnosti za svakoga. Od Bandića su se oprostile brojne kolege i prijatelji, mnoštvo građana i osoba iz javnog i političkog života. Pa bio je veliki čovjek, dobar čovjek, humanista, brag običnom narodu, običnom čovjeku, izuzetno, izuzetno radan i predan obitelji i evo domovini. Milane, njemu se obraćam. Otišao si, ali će živit vječno. Jer je napravio uistinu ono što će se tek kasnije konstatirati, dokazati, toliko da će uistinu živit. Bandić je na posljednje počivalište ispraćen uz svoje najdraže pjesme Oči u oči, Na omiškoj stini i Pod brajde. U izvedbi klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Redanima ti si ne jedini, čuvaj se i piši mi. Od zagrebačkog gradonačelnika oprostili su se i gradonačelnici Skopja, Ljubljane, Beograda, Sarajeva i Splita, koji su se u predvorju gradske uprave upisali u knjigu žalosti. Izražavam iskreno saučešće građanima i građankama Zagreba. Tek će sad vidjeti koliko je Milan, koliko će faliti u tom razvoju. Žalosno je što je nas Milan ovako pokupio ovdje, svi mi iz regiona. Ali on je bio neka mašina koja je skupljala ljude oko sebe i on je to znao uistinu divno raditi. On je voleo svoj posao. I da je voleo svoj posao vidi se u Zagrebu i ja danas kada sam došao i prošao kroz Zagreb vidi se pečat koji je on ostavio. Svoj posao je doživljavao kao hobi i sigurno će grad Zagreb još dugo godina da pamti Milana Bandića kao čovjeka koji je jako puno uradio za ovaj grad. U ime grada Splita svoje osobno izražavam sućut svim njegovim kolegama, obitelji i građanima kojima je dao sebe. Svaki svoj trenutak rada, svaku sekundu je davao i gorio za ovaj grad. U Zagrebu je danas proglašen dan žalosti u povodu smrti Milana Bandića. Otkazane su sve svečanosti, a zastave su spuštene na pola koplja.